Dotakni, roba sondra sulla mantere sempre. Alleluia.
sulla bandiera morta, mani nilda, che dorata nera mi andea. Alleluia, nek ti gospode bude milosti, nek ti lice za svojom glasio. Alleluia, nek te svoj, nek pogled svoj se vrati na tebe. Alleluia, o gospode, nek entra sila, landra sila. Molimo te za svako srce večeras ovdje. Molimo te za svako srce, svako duše, molimo te za svako, svaki um i svaku misao. Touch! Loro controllo sulla domanda e che so che negati una messa corda la macanta so che su giovani un messo ma ordo ubisso il suo sole so che tra sintolo d'oro della macanta ruba un messo ma randa la ca tu potrubi il vostro ubisso il suo sole le ventrose galandra galandarea d'un rosso punta e l'entra sia duce mucina contro ubisso il suo sole che la morona nuora di ganara le mani sve što je sveto neka bude sadržaj tvojih misli u Isusovo ime, aleluja, romanera ni mi ni na naj, aleluja, pare roko sebi li li na njega androto dolo, upravo sad tvoja slava kralje, kralje, prodri duboko gospodinu, aleluja, ispuni svaku sobu našeg srca, aleluja, duše sveti, ispuni svaku sobu naše duše, aleluja, rondo loro, di ono skriveno gospodine, dele me zala laj i sjeri, loro rondo loko tele la baje, o slobodi, kondrovi do lomane, halalu da bove malane vodi dolaze gospodine, uvodi duboko gospodine, rumane kandere, halalu da duboko u srce gospodine, pime na nungrane kandere, duboko u srce, aleluja, prane lorim kjano i lira, o dotakni gospodine Isuse, o molimo te za svako srce večeras ovdje, u Isusovo ime gendare, neka dok straha padne u Isusovo ime, every spirit of fear, ora maganda lea, ubi se vano Isusovo ime. Ti duše plaće, ne bite zavezujem, ne bite slavama. Mi zovem duh hrabrosti, ili duh sile i čisti Kristove misli. Amen, amen, amen. Mi stojimo na drugoj Timoteju, haleluja. Šesti stih, haleluja. To je riječima, gospodine. Tvoja vječna riječ kaže, prodire duboko. Dorastavljene duha i duše, zglobove i moždine. Haleluja, i u duhovnom, i u duševnom, i fizičkom. Haleluja, mano norna, lena, bave, lego, nera, nana, kedra sam in dola lore, iscijeni me, oslobodi me, dotakni me, Gospodine, na Tvojoj prisutnosti. Hvala Ti što Tvoj duh iscijeluje naša srca, misli, emocije. Još i u slavljenju Ti radiš pripremu za sve ono što trebamo primiti danas. Hvala Ti, Gospodine, mi smo spremni potpuno stajati u Tvojoj slobodi, u Isusovo ime. Hvala Ti, Duše Sveti, na sve. Amen. Cure, možete malo pomoći samo ovo da se odmakne? Da, samo da isto. Amen. Amen. No. Ne, tu sta. Haleluja, pozdrav svima. Mm.
Malo smo se opustili u Božoj prisutnosti. To je uvijek super. Ovo je neki čudnovat. Haleluja, slava Bogu na svemu. Amen. Pozdrav svima još jednom. Evo, dobrodošli. Šta da vam kažem, samo par obavijesti. U srijedu imamo službu gore, bit će Alan, sa temom o kajanju. Znači, bit će kao neka ispovijed, pa pripremite sve vaše grijehe. Haleluja. Onda drugu nedjelju smo mi u Istri, a bit će ovdje Zdenko Horvat iz Varaždina. Tako da nastavljamo dalje, mi smo u Istri par dana i haleluja, to je to. Danas ćemo govoriti o iseljenju i krenuli smo ove dane snimati svjedočanstva, pa ćemo uskoro i početi malo objavljivati, možda jedno tjedno i tako. Iseljenja su uvijek dobra stvar i iseljenja su nešto što je ja vjerujem, osnova u kršćanstvu, ono što je Isus radio, jer ljudi trebaju slobodu, trebaju iseljenje. Kad ti trebaš neko iseljenje ozbiljno, onda je to primarna stvar koja zakuplja tvoje misli, ili neko oslobođenje kad te zlostavljaju neki duhovi, onda je to vrlo važno da je to prva stvar koja se razriješi. Ne? I nekad smo mi u startu, kad sam ja krenuo služiti, i služio sam po svijetu dosta i tako dalje, i sad kada razmišljam unazad, puno manje znanja imam nego sada, ali jednostavno čovjek se kreće po vjeri. Uhvatiš neke stvari, bio sam u nekim dobrim školama, vidio sam Božje ljude, velike neke koji se kreću po vjeri. Jednostavno kreneš se po vjeri i stvari se događaju. Vidio sam iseljenja od svega i svačega, oslobođenja razno razne i tako dalje. I onda smo mi krenuli služiti doma. Mislim, doma služili smo okolo i po crkvama i po gradu i ovo i ono, ali ljudi bi nam dolazili doma jer su čuli da je neko bio iseljen, pa taj neko je rekao nekome, ili je neko primio proročku riječ, pa je neko onda došao radi toga da vidi šta je to znači, kako to izgleda. Ne? I to je u ljudima stvorilo kao neko očekivanje. Ne? Često kada, tema danas je u stvari, kako sam bio narekao? nemam pojma. Tema je bila vjera za iseljenje. Haleluja, slava Bogu. Evo, neko prati. Sad smo vidjeli ko prati. To je sad, samo promatramo, neko će zapisat. Znači, vjera za iseljenje. Jer, recimo, kad je neko nekome ispričao, u toj osobi je to stvorilo očekivanje. I onda osoba, obično, kada pričate o čudima ili iseljenjima ili znakovima i čudesima, čak i ljudi koji ne vjeruju, vi njima pričate, ali vi ste to vidjeli. I oni u vašim očima vide da vi govorite istinu. I to na neki način na njih djeluje. Znači, možda neće prvi puta, ali će drugi puta, neko će im opet reći, oni će biti otvorni. Pomalo Duh Sveti radi na njima i pomalo riječ Božja djeluje, jer ona je djelotvorna. Govorili smo zadnji puta da riječ Božja pada kao kiša i ne vraća se nazad, nego ispunjava i natapa zemlju s onim što ona jest, jer u sebi nosi život. Jer riječ Božja također ima život kao i Božji duh. I mi kad služimo ta riječ, mi služimo ne ono slovo koje je bilo nekad u Starom Savezu kad smo morali ljudi slijediti pravila, nego služimo život, duh i život. Ne? Jer riječ ima život, riječ iseljenja, riječ oslobođenja itd. itd. I kretao sam se bio posvuda, jednostavno te stvari su se događale. I onda su ljudi bili iseljeni, onda bi rekli nekom drugom, nekom trećem, onda su ljudi pomalo rekli, neki su bili sumnjičavi, znate, neki su bili starije gospođe koje su možda previše dugo u nekim razmišljanjima, neke utvrde su stvorene, to može biti mladima, ne sad, nema to veze, nego zašto to baš meni, zašto to će meni ostati, zašto da to meni stoji. Onda se mora i utvrditi riječ, mora se, sljedeći korak je da se čovjek ispuni sa riječi, da zna zašto ti možeš zadržati iseljenje, zašto ti možeš hodati u njemu, jer đavo dođe i đavo želi ukrasti. Znači, ti ne moraš njega pitati da dođe. On je već tamo. Čim ti govoriš riječ, znači, on je jednostavno tamo. On će doći bez da ga neko pita. Znači, mi moramo znati da su nama te stvarnosti dostupne. Da se vjera podigne, da mi možemo iz nebeskih prostora u stvari se okoristiti od onoga što u kraljestvu imamo, od onoga što je Isus napravio. Jer Duh Sveti u nama. Ako je Duh Sveti u nama, onda jednostavno stvari će se manifestirati. Znači, jedna od stvari koju sam rekao je važno očekivanje. Očekivanje. Jer sljedeća stvar koja treba biti je da ljudi promijene svoje razmišljanje, znači mindset. Jednostavno da se to promijeni. I sad, ljudi su
ljudi uvijek traže neka rješenja. I idu, često ljudi idu, pa idu kod gatara, pa idu kod vračara, pa idu kod nekog religioznog osobe ili koga god. Jer ljudi traže, kad ljudi su u potrebi, onda traže rješenja. I naravno da sa svime time nakupe još neke dodatne stvari i onda se paket još više onako zapetlja. I onda trebamo to otpetljavati. Zato je ta riječ koja dolazi nakon toga, koja ispunjava stvari, može samo malo vode. I onda recimo, kad se ispunjavamo sa riječi, mi možemo doći do konačnog saznanja, jer kaže u riječi da je iscjeljenje hrana za bebe čak. Znači ono, vrlo teške riječi, jer ono, kaže Petar da vi ste već iscjeljeni, jer Isus je napravio nešto prije 2000 godina koji bi tebi to sad omogućio i dao ti Duha Svetoga u tebi, a jedna od manifestacija, tako reći, ili neki kažu 7 duhova Duha Svetoga, je sila. Sila Božja oslobađa, sila Božja iscjeljuje. I danas ćemo proći kroz te neke stvari. Jer neke stvari su ljudima nejasne, jer čim se ti krećeš u iseljenju, čim ti krećeš se u darovima i u sili, odmah religija dođe. Odmah đavo hoće to ukrast. Jer đavo je taj koji dolazi ukrast, uništit ili lagat, ne? I on dođe i odmah čim se riječ manifestira. Duh Sveti je došao na Isusa, a đavo je došao, ako si ti sin Boži, ako si ti, on ti odmah stavlja sumnju. Može li kroz tebe Bog isciljivati? Da li možeš ti isciljivati? Da li ti imaš Duha Svetoga? Da li si ti sin Boži? Znači, odmah dolaze sumnje i tako dalje. Znači, mi moramo znati kako stajati čvrsto i kako da povisimo tu vjeru, da jednostavno nadladamo te stvari. Znači, mi moramo znati ko smo također. Što više znamo ko smo, to nam niko ne može ništa napraviti. I uzalud je sve što je oko nas, jer ja ću vam reći, kod nas su atmosfere dosta guste, miješano je svega i svačega, i ako želiš se izdići iznad toga, pogotovo ako želiš služiti, ti moraš nadvladati sve okolnosti. Možda i teže nego nekim drugim zemljama, ok, nije sad ono, mislim, ono, ima, nije nigdje lako, svako ima neku svoju težinu, ali ti kad naučiš stvarnosti, ti naučiš hodati u bojnoj opremi, hodaš u štitu vjere, svaka strelica zloga može biti odbijena, jednostavno ti moraš naučiti kako u tome stajati. Evo da vam ispričam jedno svjedočanstvo, ovako nama interesantno uvijek. Ja sam došao iz Afrike i bio sam baš u nekoj tamo demonstraciji škole iseljenja, gdje je jedno 30 ljudi se diglo iz kolica i ljudi su iz razno raznih bolesti iseljeni. Znači oni moraju doći sa bolestima, ne može doći bilo ko, ne znam, glava me boli ili... To su ljudi koji su doktori jednostavno otpisali. Ne? I onda dođu u tu školu iseljenja, tamo 18 dana s njima rade, znači prvo im se govori zašto je Isus to napravio, zašto je moguće da iseljenje danas, kako Duh Sveti iseljuje, zašto riječ Božja je takva kakva je, šta je Isus radio. Ne? I 18 dana su ljudi ispunjeni sa vjerom. Ne? I onda se moli za njih i tako dalje. I zadnji dan se moli za svih, pastor moli za svih, jedan poznati pastor. I ljudi su bili svi, većina iseljeni. Ne? Kasnije odnesu ponovno na analizu. Doktorski se to mora ponovno provjeriti. I onda imaju izvješće i statistiku koliko njih iseljeno. I to bude preko 90% i 30 njih recimo u kolicima. Ja sam došao doma, bio sam pun vjere i to sam sve vidio. I jednostavno, molio sam već i prije, služio sam već i u Aziji i drugdje, vidio sam mnoge iseljenja razno razna. Ali tad sam došao i jedna sestra s kojoj smo služili neko vrijeme, ona je taman krenula sa nama malo više, počeli su neka oslobođenja su bila, manifestacije i tako dalje. I ja dođem nazad i ona mi javi, moram hitno na operaciju, imam karcinom u grudima, 18 cm velik. Znači to vam je već od tenis loptice. I ja sam potpuno bio u vjeri u toj mjeri da sam rekao ne, to je laž od đavla, to nije istina. To ti đavo želi uzeti ono što ti Bog sad radi i vidio sam baš svjetlo Bože koje je iznad toga. Ne? I molio sam za nju. Inače sestra dosta paničarka, inače, ali ona se tad umirila. I ona se smirila i kao da je nešto primila, kaže. I onda je na večer imala san. Ona je u stvari, naša sestra iz starješinstva je njena sestrana i onda ona bi dolazila kod nas, ja kažem uvijek ljudi vole wellness, kršćanstvo, dođu na molitvu, dođu na proroštvo, pa uživamo u prisutnosti Božjoj, ali onda nekad onako malo ih vuče više svijet, pa onda ne žele to toliko dugo i onda ona zezala sestru uvijek, ma dobro, to ti je bez veze, dajmo se mi sad malo napit vani i tako, to je dobro, ali ajmo mi malo i vani se napit. I došao Isus u snove tu noć, drugi dan je trebala imati operaciju, s svim dokumentima sve već slikano više puta i tako dalje. I došao Isus u snove i rekao je, da ne kažem sad ime, ajmo reći, ne znam, Sanja,
Šta da radim s tobom? Kad je sve super, onda me smijavaš, a kad je frka, onda mi vapiš. I onako malo bilo suspansa, rekla ono par minuta, došao je onako Isus u bijelom, sve ono sjajno, sveto i tako dalje. I kaže, a šta ćemo? Ja ću te iscijeliti jer ja sam dobar. I ljudi često misle da neki njihov grijeh koči njihovo iscijeljenje. Jer obično ljudi kad služe ili pastori ili službenici Božji ono, ne vide iscijeljenja i onda kažu ljudima, naravno nisu oni krivi, nego ti imaš neki grijeh, moraš poraditi na ovome, ti imaš neki grijeh, moraš poraditi na onome. Ali ja ti kažem, Bog te želi iscijeliti neovisno o tome. Jer Isus je iscijeljivao svih, ti ljudi su dolazili u njegovu prisutnost, oni su prihvaćali stvari i tako dalje. Jednostavno, svih, nije baš svih, sad ćemo to isto proći, ali jednostavno nije gledao na njihov grijeh. Grijeh te ne koči za iscijeljenje, dobrota Božja te navodi na pokajanje i onda možeš kasnije vidjeti, recimo, iscijeljenje. I ona je bila drugi dan išla na operaciju i doktor je rekao, što si došla ovdje? Ti nemaš ništa. Jer je ponovno bilo testiranje. Znači, 18 cm karcinom je nesto u jednom danu i drugi dan za operaciju ga nije bilo. Ali moja poanta priče sad nije ovo iscijeljenje, nego je ona bila ovako, izajmo reći, religiozne obitelji i onda je to bilo dosta sumnji, ma ne, to nije moguće, ma ne, to nije istina. I onda ona ponovno išla na još jedno testiranje za mjesec dana i naravno nalaz je bio u redu, ne ono, nalaz je bio iscijeljen. Ne? Onda, ali to opet je bila sumnja, ma ja moram još jedno testiranje napraviti, išla raditi još jedno testiranje. Onda među vremenu svi su počeli zvati i joj nude razne stvari. I onda me ona zove, joj Mariko, zove me ovi, daju mi neku svetu vodicu. Ja govorim, koja sveta vodica, čovječe, iscijeljena si, ono, hello, ono, dosta, ono, ne. I dalje, tako svi su htjeli nešto nuditi, već kada je to bilo riješeno. I onda je ona i dalje napravila 5 nalaza u godini nešto dana i bila iscijeljena, naravno, i dalje. To karcinoma više nema, ne. Ali jednostavno čovjek nije mogao to prihvatiti. Jer okolina kod nas je takva da, ono, zašto, kako, ne. Ja sam bio na nekim mjestima gdje svi ljudi zajedno vjeruju u toj mjeri da ti uopće nemaš misli sumnje. Kad će to kod nas doći? Jer kažem, đavo stalno dolazi da ukrade. I stalno dolazi da to odmakne. I ako mi ne vidimo neke stvari, često ljudi puštaju svoje iskustvo da bude iznad Božje riječi. Mi smo vidjeli jako puno stvari. I naravno, nekad ne bude iseljenje, ali to ne znači da ja, na primjer, ću staviti krivnju na osobu ili da ću reći da Božja riječ nije djelotvorna. Apsolutno ne. Znači, mi smo već toliko toga vidjeli da je to sasvim normalno. Ali nakon toga svega, nakon godinu i pol dana i stalnih tih ispitivanja i preispitivanja, došao je ovako mali benigni tumor koji nije bio zločudan, ali su ga operirali radi prevencije. Znači, hoću reći, Bog je sjeli, ali još uvijek trebamo mijenjati naše razmišljanje, naš um, da jednostavno riječ se slegne i da jednostavno to u nama se učvrsti. Evo, ja uvijek govorim da nisam bio bolestan 19 godina, imao sam sad COVID nedavno, bio sam pozitivan, ali nisam imao ove simptome. Ali jednostavno, postoji nešto više od iscijeljenja što Bog ima za tebe, a to je božansko zdravlje. To je sad neka druga tema. Kad mi možemo uhvatiti to u toj mjeri, da mislimo, ne dozvoljavamo uopće da nastanu, da su suprotno od toga. Haleluja. Znači, sumnja, nevjera i te stvari dalje se treba raditi sa ljudima da prime ono što trebaju primiti. Jer se mora ona onda to primila. Ako je tako nakon toga bila sumljičeva. Šta mislite? Znači, ona je tada to primila sa vjerom. I ona je baš je bio taj neki trenutak kako se posložilo sve na pravi način da je ona baš to uhvatila. Koda je Bog pripremio te sve stvari. Znači, nekad ima onaj dio, recimo, ako mi se krećemo po duhu, gdje nas Bog poziva ne ide da se krećemo, idi kod ove osobe, idi kod one osobe. Jer nekad je trenutak spreman za vjeru. Isus je imao 30 ljudi, pa je došao do jedne osobe kroz sve te ljude, jer je možda baš kroz to isceljenje podigao vjeru drugima. Znači, vjera je važan faktor u tome svemu. Govorit ćemo sad malo i oko toga šta je vjera. Jer vjerujem u Boga, to i đavli isto vjeruju. Znači, dio je izgradnje u riječi. Đavo će doći, rekao sam, 100%. Ti ga ne trebaš zvati. On će doći, sigurno. Čim ti govoriš, čim ti služiš. I onda se ljudi nekad malo uplaše, jer ono, kad se sila oslobađa, naravno da postoji duhovna opozicija. On će doći, ti si novo stvorenje, on će doći, on će te napadat. Ali ti imaš bojnu opremu u kojoj rasteš, imaš štit vjere koju odbijaš svaku strijelicu zloga. Znači, jednostavno rasteš u razumijevanju ko si
Jer đavo se treba bojati tebe, a ne ti njega. A ti trebaš samo razumjeti zašto i kako. Znači, mi smo ti koji imamo neku određenu prednost i moramo razumjeti zašto tu prednost imamo. Imamo Duha Svetoga i imamo Božju riječ koja nas gradi. Znači, mi imamo Božji život u sebi, mi to moramo razumjeti. Ja stalno govorim o novom stvorenju, stalno govorim o Božjem životu, jer je to vrlo važno da ne bude na filozofskoj razini, nego da u vama, u duhu se probudi u toj mjeri da se to manifestira, da vi počnete vidjeti silu, da počnete vidjeti djelotvornost Božje milosti oko vas u vašem životu. Da to nije samo priča, nego da to bude manifestirano. Da se fokusiramo na ono što Bog radi i da to očekujemo, rekli smo, očekujemo i da vidimo i kad opozicija dođe, da znamo obraniti svaku tu strelicu. Da jednostavno znamo kako se kretati. Ako je Duh Sveti u tebi, onda ti imaš nešto posebno. Rimljanima 8.11. Ajmo malo i stihove. Ako li duh onoga koji uskrisi Isusa od mrtvih prebiva u vama, onaj koji Krista uskrsi od mrtvih oživit će i vaša smrtna tijela po duhu svojemu koji prebiva u vama. Ako je Krist u tebi, i ako je tijelo mrtvo radi grijeha, ako je duh svet u tebi, onda će on oživiti svaku potrebnu stvar. On će oživiti sve što je potrebno. Koliko ti bolestan trebaš biti da budeš mrtav ko Isus, a Duh Sveti ga oživio? I koliko ti trebaš biti bolestan da si mrtav? E, i mrtvoga ga je uskrisio. I znamo da Duh Sveti uskrišava i mrtve, a kamoli da može tebi donijeti isciljenje. Znači, taj Duh Sveti koji je u tebi, on te isciljuje. Ako nije u tebi, ti možeš prihvatiti Isusa kao tvog gospodina. I on će doći u tebe. On će doći u tebe, on će te kvalificirati, on će donijeti prirodu Božju u tebe. Ne trebaš se ti kvalificirati, ne trebaš se osjećati da si nedostojan, da nisi dovoljno dobar. Jer niko nije, svi su lišeni bili Božje slave. Svi su bili lišeni Božje slave i primili smo njegovu pravednost, kao i dar. Znači, umjesto da se molimo da nas Bog iscijeli, možemo vidjeti da nas je on oživio. Haleluja. Mi ne trebamo biti bolesti. Mi ne trebamo biti bolesti. Bolest iz tijela treba otići. Jer ovo je hram Duha Svetoga. Ovo je hram Božji. On prebiva u tebi. Haleluja. Znači, znamo da je riječ Božja kreativna. Ona kreira, ona radi stvari znakova i čudesa. I kaže u Marku 16.17. A ovi će znaci pratiti one koji uzvjeruju. U moje ime izgonit će zle duhove. Znači, one koji uzvjeruju. Ljudi govore, ja vjerujem u Boga, ja vjerujem u Isusa. Država je puna ljudi koji vjeruju na taj način. Ali vjera je razumijevanje da je ovaj svijet podložan duhovnom i stvoren iz duhovnog i da iz duhovnih stvarnosti ti imaš dostupno iz kraljevstva stvari koje manifestiraš u ovom svijetu. A jedna stvar je isciljenje. Vjera je da ono što ti je dostupno, što ti je Isus omogućio, iz duhovnog ti živiš ovdje u materijalnom. Jer ovaj materijalni svijet je podložan duhovnom i niži oblik života. Koliko god to nama izgleda tvrdo i kruto i realno i dobro. Znači, izgonit će zle duhove. Izgonit će zle duhove. Ti izgoniš zle duhove. Oni se tebe trebaju bojati. Ti moraš razumjeti da se oni tebi boje. I nekad oni sami sebe tjeraju na tebe, jer možda ti ne znaš neke stvari. Koliko kršćana ima Božju opremu dostupnu, a ne znaju kako koristiti. Ne znaju kako koristiti. Kad ti počneš vidjeti da se oni tebi boje, onda ćeš drugačije se ponašati. Drugačije ćeš te stvari sagledavati. Jer imaš Krista, imaš Duha Svetog, imaš sve vojske anđela sa tobom. I nekad kad ljudi stavljaju one slike da se Isus hrva sa đavlom, ja vidim ta osoba ne razumije ništa o Isusu. Ništa ne razumije o Isusu. Mislim, i Božji anđeo ima snagu, ne znam kako, a kamoli Isus, da se on sad hrva na ruku sa njime. Mislim, to je stvarno bez veze. Evo, neki dan sam slušao jedan svećenik, neću govoriti ime, ali on kao molim po autoritetu zaređenja kojeg imam. Molim po autoritetu zagovora Marije, svetaca, molim po zagovoru svih anđela. Pa čovječe, ti razumiješ koji je Duh Sveti? Razumiješ ti koji je Duh Sveti?
Ti moliš u ime Isusa Krista. I to ti je dovoljno. To ti je dovoljno i više nego dovoljno. I to je jedini autoritet koji ti trebaš. A sve ostalo je pod njegovim autoritetom. Haleluja. Znači, ti trebaš razumjeti tko si. I ovdje kaže, ne ja koji sam zaređen za svećenika, nego kaže, vjernike će pratiti znakovi. One koji vjeruju. Ne oni koji su zaređeni, ne oni koji imaju pozive, ne oni koji imaju milosti specijalne, vjernike će pratiti znakovi. Znači, vjernici mogu, i naravno, ja vjerujem da trebate imati neku edukaciju u tome, trebate biti povezani sa crkvom, jer naravno da treba neko određeno znanje i iskustvo i ovo i ono, ali možete i po vjeri bez da znate. Naravno da mogu se desiti neke stvari čudnovate i ovo i ono, pa je bolje da ste povezani sa nekim, nego da to radite bez nekog vodstva. Haleluja. Znači, važno je da mi znamo šta smo i šta imamo. Da Duh Sveti je dovoljan i da u ime Isusa Krista možemo raditi stvari. Šta kaže dalje da će vjernike praviti? Govorit će novim jezicima. I sad ljudi ne znaju uopće šta to znači, jer ima više jezika u Bibliji. Ima razumljivi jezik, ima nerazumljivi jezici, ima tumačenje i tako dalje. Ima više jezika. Nekad ljudi bježe, joj, nemoj ići tamo u crkvu, kako su rekli naše sestre, nemoj ići tamo u crkvu, oni moli jezicima. I onda ona dođe i bude siljena. Haleluja. Jer ako ti ne moliš u jezicima, ti si zakinut. Jer je apostol Pavao rekao, ja molim u jezicima najviše od svih. Ako ja molim najviše od svih, imao je poziv za pogane, za sinove Izraela, za kraljeve. Ok, ti imaš poziv, ti imaš svrhu. Ako moliš u jezicima, stvari će se pokretati u tvom životu. Anđeli će se pokretati. Tvoja svrha će dolaziti do izražaja. Stvari će se slagati u tvoju korist. Ako ne moliš u jezicima, si zakinut. Ali vjernici kaže da će moliti u jezicima. Zato teži ka tome. Nemoj bježiti toga. Zmije će uzimati i popiju ili što smrtonosno neće ih nauditi. I onda se nađu ekipa cesionista. To su oni koji ne vjeruju u darove i kažu da, ajde, uzmi ti zmiju pa ti meni dokaži da to vrijedi za danas. Pa Pavo nije išao namjerno zmiju uzimati. Pavo je tamo bio oko vatre i zmija ga je slučajno grizla. Ako si sin Boži, učini ovaj kamen da postane kruh, a gladan je bio Isus. Kaže, ne, Boga se ne kuša. Ako ti dođeš u situaciji da si ne ide u šumi i da te zmija ugrize, a nemaš gdje ići i telefon ti ne radi, i helikopter samo mora doći po tebe, vidi, ovaj stih uzmi i počni ga vikat, na sam glas. Haleluja. I to ti je jedino što ti je ostalo. Haleluja. Haleluja. I kaže zadnji stih, koji je sad najvažniji za ovu temu, na bolesnike polagat će ruke i bit će im dobro. Bit će im dobro. Znači, polažemo ruke i molimo za ljude u vjeri i bit će im dobro. I kaže, vjera je dobra i za osobu da se podigne u njoj kao očekivanje i za mi da u vjeri to napravimo. I ljudi kažu, pa ja nisam nikad vidio. Pa jesi molio nikad za nekoga? Ja znam ljude koji su prvi puta molili i vidjeli su oslobođenje i isiljenje, a znam ljude koji su 2000 puta molili i ništa se nije dogodilo. Evo, jedan poznati evangelizator Amerikanac je molio, ja mislim, oko 800 puta i nije vidio isiljenje. Ali nakon toga kad se otvorilo, onda je vidio to vrlo redovito. Znači, Bog radi s tobom posebno na jedan određen način i naravno da moraš stavljati tvoju vjeru na djelovanje i moraš pokušati stvari, jer vidi ono, žetva je velika, a žetva je samo malo. Mnogi ljudi imaju potrebe. Mi smo jučer imali prvi slobodan dan u zadnja 4 mjeseca. Ali isto smo na telefonima razgovarali. Ali prvi slobodan dan smo si uzeli da s nekim se ne vidimo, da nešto ne radimo od zadnja 4 mjeseca. Haleluja. Treba pomoć. Ako vjeruješ da je Isus uskrsnuo od mrtvih, ne iscjeljuje molitva, pazi ovo, ne iscjeljuje molitva, moraš razumjeti, nego iscjeljuje Bog koji čuje tu molitvu. A aktivacija molitve je vjera. Vjera je aktivator, vjera je kao neka valuta. Kad ideš u trgovinu, treba ti 100 kuna zakupiti nešto, mislim, od 100 kuna, a za duhovne stvarnosti trebaš vjerom aktivirati te stvari. Haleluja. I dobro je kad imaš znanje, jer znanje će ti nekad pomoći, ali nekad znanje zakomplicira stvari, jer ljudi misle, joj, nešto nije dogodilo. 50 razloga zašto se iseljenje nije dogodilo. Ma, baci tu knjigu ako imaš. Baci tu knjigu ako imaš i kreni dalje u iseljenje. Haleluja. Znači, Isus je često govorio, tvoja vjera te iselila.
Ajmo vidjeti par primjera. Znači, vjera ima neku nevjerojatnu snagu, a nevjera, s druge strane, može zaustaviti stvari. Isus nije mogao isceljivati u Nazaretu. Zašto? Kako to? Sin Boži. Nije mogao isceljivati u Nazaretu. Znaš zašto? Evo, i mi smo, ako su nam ljudi dolazili u kući kod nas, onda mi je neko rekao, znaš, tamo sam bio iscijeljen, tamo sam čuo proročku riječ. Oni su došli s očekivanjem, ali ti ljudi nas nisu poznavali. To nije bio naš rodni grad. Ali u rodnom gradu bi rekli, ma ko? Onaj tamo, ba da ga ti vidiš šta je on radio tamo u disku i ovo i ono. Kužiš? On! Ma daj, molim te ono. Tako su za Isusa govorili, on je tu sin od drvo sječe. Pa mi ga tu znamo, ma kako on može... Uopće nisu imali vjeru da je to moguće. Da je to moguće. Zato je nekad dobro da se podigne ljudima vjera, da dovedete kod nekoga ko ima vjeru, ko može iseljivati. Haleluja. Jer i vaša vjera će narasti. Znači, to je njihova nevjera bila, u stvari nekompetencija. A Isus je stalno iseljivo svugdje drugdje gdje je iseljivo. Ali, naravno, ponavljam ponovno, nemojte stavljati krivnju na ljude. U smislu da se neko nije iselio zbog toga što je on kriv ili ima neki grijeh ili ima nevjeru ili ovo. To samo stavlja krivnju ljudi i težinu. Oni moraju u slobodi osjetiti, oni moraju vidjeti, dokučiti, barem jednom da im se aktivira, da im se to aktivira kao mogućnost, da oni uključe tu mogućnost u svoj život. Pa onda onaj ko želi i ko stvarno želi će to početi vidjeti. I ne samo kod sebe, nego i kod drugih. Haleluja. Znači, Isus se čudio, kaže, njihovoj nevjeri. Ta sila je djelovala svugdje drugdje, ali nije djelovala u Nazaretu. Svugdje je djelovala sila, ali on se čudio njihovoj nevjeri. Zamisli, Sin Boži se čudi njihovoj nevjeri. Haleluja. Mi ga znamo, to je taj problem. Familijarnost. Šta se dogodi? Familijarnost. I ljudi kad su s nama, često, znači uvijek je taj dio milosti koji je Bog stavio na nas, poziv ili pomazanje, kako ljudi zovu, ono, različiti hod u pomazanju. I onda ljudi s vremenom kad te upoznaju, onda onako postanu prefamiljarni, onda ne očekuju toliko na taj način. Ali mi moramo znati nekako prepoznavati te stvari na nebeski način. Jedni u drugima, jer svako može moliti za iseljenje. I poanta je da se čim više ljudi poduči. Haleluja. Čim više ljudi se poduči. Familijarnost može zaustaviti također stvari. Kaže, primite vaše iseljenje, govorio. Digni se i hodaj, rekao Petar. Digni se i hodaj. S jedne strane je onaj problem. Ma joj, ma ja idem sad tamo, ali da, ali neće me oni sjeliti, nego Bog će me sjeliti. Pa moram paziti da ne dam slavu čovjeku. I ljudi se zakompliciraju i razvodni se vjera. Zašto govorim? Jer šta je bilo ovdje? Ljudi su išli i trčali za Petrovom sjenom. Trčali su za Petrovom sjenom. I kaže, Petrova sjena isciljivala. Znači, kogod bi došao do sjene, bio bi iscijeljen. Znači, Petar je bio u gužvi, on je prolazio ulicom, on je imao neke sastanke, nemam pojma šta. Prolazio ulicom, ljudi su znali kada, trčali su i do sjene i bili bi iscijeljeni. Pa šta da to, mi bi rekli danas odmah, i to je dobra teologija. To je dobra teologija. Sjena iscijeljuje, pa to ne smiješ govoriti tako. Petar ne iscijeljuje, Bog iscijeljuje. Odmah bi mi napravili 100 nekih teologija, ali ljudi su išli u vjeri i bili su iscijeljeni. I ta vjera je zarazila grad i svi su rekli, ma da, ma šta stvarno, ma svi su trčali tamo i su bili iscijeljeni. Znači, vjera je jednostavno donijela tu stvarnost. Zašto je Petar iscijeljivao? Jer je Duh Sveti bio u njemu. I Duh Sveti u tebi. I kad neko dođe kod tebe po iscijeljenje, haleluja, jer je Bog u tebi. Nema tu prevelike filozofije. Da li će se on uhvatiti za tvoju jaknu ili šta god, neka njemu vjera radi kako hoće. Dijela 5.15. Tako da su na ulice iznosili bolesne i stavljali ih da leže na nosiljkama i posteljama. Da bi kad Petar bude prolazio, barem njegova sjena osjenila koga od njih. Nevjerovatno. Znači, oni su jednostavno da sjena njegova ih dotakne. I da li ih je ta sjena iseljivala? Šta vi mislite? Maramica je mogla, ali sjena nije baš tako... Sjena nije tako kruta, ono. Ne možeš ju baš staviti u neku staklenku. Ono. Haleluja. To je Božja prisutnost. Duh Sveti, haleluja. Oni su znali da je blizu njega Duh Sveti. To je bila ona vjera koju su oni mogli uhvatiti. To je bila ona vjera koju su oni mogli dostići. Jedna gospođa, evo, znaju neki ljudi, ona me zove jednom tjedno.
onako starije na gospođe sa sela tamo iz Istre, ona me zove jednom tjedno, joj, možeš moliti za mene ovo, možeš moliti za mene ono. Ja molim i kaže, ok, ma možete vi sad, ono, da malo ju naučim, ono, Isusa direktno. Ma ne, ne, ti to tako dobro, ovo i ono. Ja kažem, a dobro, jer vas prođe, ono, da, prođe me svaki put, ali za 7 dana ili 10 dana ili 2 tjedna, ona opet zove, ne. Ali ona ima vjeru za to, ona sad, ne mogu ja nju sad gurati za više, ono, i to bi bilo malo prekomplicirano. Haleluja. Ali slava Bogu, znači ta prisutnost. Kaže, i svoje sam ti riječi stavio u usta i sjenilo ruke svoje sam zakrio. Izaja 51.16. Sjenom ruke svoje tebe sam zakrio. Znači ima taj simbolika sjene u Starom Zavjetu. Psalm 91.1. kaže, onaj tko prebiva u skrovištu svevišnjega počivat će u sjeni svemogućega. To je vjerojatno jedan izraz koji su možda simbolički ono se mogu prenijeti, ali nama u prijevodu piše da je derivala njegova sjena. Ne? Aleluja. Duh Sveti u tebi. On te oživio. Dao ti je vječni život i dao ti je Božje zdravlje i zaštitu u svemu što radiš. Kada ti postaneš svjestan toga, itekako će đavo dolaziti. O, da, da, da. Ja često ono radim stvari i vidim, ono, duhovi stoje i sve stoje, ono, više mi niti ne smetaju, ono. Ne mogu ništa, nemaju pristup. Kad ti znaš u sili kojoj stojiš, oni možda imaju pravo, ja ne znam, dođu, stoje i ne možeš ništa. Znaš da je tu da prisutno, znaš da je neki pritisak i ovo i ono. Ali nema veze. Ti stoji, odupri se tome i on će otići. Đavo će pobjeći, kaže riječ. Samo prepoznaj lukavstva na koja ti dolazi, da znaš i strijelice koje ti baca, i sumnje koje ti baca, jer postoji zakon vjere. Zakon vjere. Kao što ti imaš zakon sile teže ili ne znam, možda ovi ravnozemljaši imaju neku drugu teoriju oko toga, mi se čini, tako da ni to sad ne smijem reći, ali ovaj, postoje neke sile koje postoje na zemlji. Isto tako je zakon vjere, odnosno zakoni neki, i tako postoji zakon vjere. Znači, bez vjere ne možeš ugoditi Bogu, kaže riječ. Nekad mi trebamo aktivirati stvari, odmaknuti duhove koje hoće, odmaknuti nevjere, odmaknuti pritiske, odbačenosti, šta god, jer ti možeš reći i kad znaš da Duh Sveti u tebi, ti možeš sam staviti ruku na sebe i reći, makni se đavolu u Isusovo ime. Umri bolesti u Isusovo ime. Ne, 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 ti ne moraš biti ljubazan prema toj bolesti. Ta bolest je došla da te ubije. Nije došla da ti godi nešto. Kažeš, makni se u svoje ime, izađi van iz moga tijela. Umri, jer hram si Božji. I zašto to možeš, osim toga što je Duh Sveti u tebi? Ima još jedan stih. Ne znam kada sam ga stavio, jer kaže da je to sve Božje. Znači, ti si Božji. Kaže, ne živiš više za sebe, nego živiš za njega. Tvoje tijelo je njegovo tijelo. Ne može ništa biti, imati pristup unutra, osim ako mu ti ne dozvoliš. Ma kakav duh? On te može prevariti, ali ti trebaš zato riječ da naučiš. Kaže u Luka 13.38. I zavapi govoreći, Isuse, sine Davidov, smiluj mi se. A oni koji su predvodili kori su ga, ma umukni, šta se dereš, vidiš da tu Isus ima svoje propovjedi. Sine Davidov, smiluj mi se. Isus zaustaviše zapovjedi da ga dovedu k njemu i kad se približi upita ga. I govoreći, što hoćeš da ti učinim? A on reče, gospodine, da progledam. I reče mu Isus, progledaj, vjera te tvoja spasila. Ovdje nije ni stavio ruku na njega, ali kaže, vjera te tvoja spasila. On je sam došao, trčao je, žudio je za tim, baš ga je brigalo što tamo sto ljudi sluša propovijed i što će nekome ometati da čuje Isusa. On je toliko znao i htio da on može, da je ono 100% bio siguran i trčao i sve je narušio da primi svoje isceljenje. To ne da je bilo očekivanje, to je bilo ono, ja ne znam, to je njega preplavljalo. Haleluja. On je došao i uzeo to, ništa ga nije moglo zaustaviti. I odmah pogleda te ga je slijedio slaveći Boga i sav puk vidjevši to dade hvale Bogu. Znači, i on je slavio radi toga Boga. Često ljudi, nekad je znamo za one gubavce, jedan je bio, bili su iseljeni, ali nisu se svi vratili zahvaliti. Onda je on bio potpuno na kraju cjelovit i tako dalje. Čak mu se obnovilo ono što mu nije bilo, to sad da ne tumačim sad te riječi. Ali poanta da ljudi onda trebaju dati hvalu Bogu, trebaju se ispunjavati riječi, jer i drugi ljudi mogu čuti i vidjeti. Ali vrlo je teško kod nas. Ja znam neke stvari, ljudi, pa joj, ne mogu ja snimiti svjedočanstvo, jer ono, neko će me vidjeti i ovo i ono. Ne sad ono, neko što misli za sebe, da ne zna kako na kameri, nego neko, šta će mi neko reći?
Haleluja, ono, trebamo probiti neke stvari trebamo probiti. Neke stvari trebamo probiti. Druga je žena čula da Isus prolazio i kaže u Luki 8.43, kaže, 12 godina bolovala je od istjecanja krvi, koja je na liječničke potrošila sve svoje imanje, a ni jedan je nije mogao izliječiti. Kad sam bio u Africi, ti ljudi su imali ovako spiske ispred sebe napisane svim bolestima, neki su imali po 10-15 bolesti, jedna je bila u, ne znam, tamo u Indiji u institutu, u Americi u institutu, niko nije mogao pomoći, niko. Potrošili su novce, koliko je novca potrošila za sva ta putovanja, za liječnike, ko zna koliko to košta u Americi, znamo kakva je situacija. Niko nije mogao pomoći. Ona je potrošila sav svoj metak. Zadnja šansa je tu bila i došla je kod Isusa. Aleluja. I kaže riječ, primače se straga i dotače se skuta haljine njegove i odmah prestade istjecanje krvi njezine. I reče Isus, tko me se dotače? Kako su svi njekali, reče Petar i oni u njemu. Učitelju, mnoštvo te gura i pritišće, a ti kažeš kome se dotače. Pa svi živi te diraju, svi živi su oko tebe. A Isus reče, netko me se dotače, te sam ja osjetio kako je sila izašla iz mene. Znači, vjera je aktivirala silu, neovisno o tome da je pitala dopuštenje od Isusa. E, Isuse, želiš me iscijeliti? E, Isuse, da li biš mogao? Ona je došla i primila je i takva je vjera bila da je ona aktivirala. Možda ona to vidjela u duhu i nemam pojma kako da... Ona je primila i odmah je sila došla na nju. Znači, sila za iscjeljenje od Duha Svetoga u tim 7 manifestacija, znači postoji duh mudrosti, duh otkrivenja, postoji duh sile koji je za iscjeljenje i oslobođenje. Taj duh je u Duhu Svetome jedan od duhova koji je tebi dostupan. Znači, po vjeri svi mogu moliti za iseljenje, kao i za proroštvo. Svi mogu prorokovati, ali nemaju svi dar. I oni koji imaju dar, nisu svi proroci. Tako isto u iseljenju. Svi mogu po vjeri iseljivati, mogu moliti za iseljenje, ali nemaju svi dar iseljenja i nemaju svi možda znakovi čudesa i tako dalje, koji je evangelizator ili ovo ili ono. Znači, postoji sila u Isu Kristu. Duh Sveti je sišao u Isusa. I đavo se odmah pobunio. Luka 5.17. I dogodi se jednog dana, dok je on naučavao, da su sjedili ondje i farizeji i učitelji zakona koji bijahu došli iz svakog galilejskog i judejskog sela iz Jeruzalema. I sila gospodnja, da ih se iscjeljuje, bijaše prisutna. Bio je Duh Sveti, bio je Isus i bila je sila. Haleluja. To nije treća osoba. To je sila, snaga, prisutnosti Duha Svetoga koji iscjeljuje, koji oslobađa, koji donosi promjenu. Aktivira se po nečijoj vjeri. Haleluja. Tko god je u Kristu, novi je stvor. Zato ako tko u Kristu, novi je stvor, kaže. Staro prođe, gle, nasta sve ovo. A zašto je sve ovo? To je taj stih koji sam prije govorio, 18. A sve je od Boga koji nas pomiri sa sobom po Isu Kristu i dade nam službu pomirbe. Sve je postalo od Boga. Ti si od Boga. Njegova sila je djelotvorna. To je sve od Boga. Tvoje fizičko tijelo je od Boga. Bolesti i slabosti ne smiju biti u hramu njegovom. Haleluja. To moramo prihvatiti, moramo razumjeti. Ti ne živiš za sebe, nego za njega. Nijedna bolest ne može opstati u tebi. Ne može boraviti. Da li fizička, da li mentalna, da li emocionalna. Mi moramo naučiti kako u tome hodati i kako pročistiti naše tijelo, kako pročistiti hram Boži. Haleluja. Nemoj se pokloniti ne znam kojoj situaciji. Možda vidiš da nešto raste na očigled, na tvoje oči, možda nešto izvana. Ti nemoj, kaži, neka umre, nemoj biti blaga. Ako nemaš snagu, počni moliti u jezicima, moli pola sata, sat vremena i kaži, nek se makne iz mene svaka bolest u Isusovo ime. Nek se makne svaki duh koji me tlači. Ma ako moliš sat vremena u jezicima, ma nazovi me odmah, ono, evo, 5 sati ću odvojiti za tebe ako ti je još neka negativna misla u tebi. Ako ti si u nekoj depresiji, nakon sat vremena molite u jezicima, evo, molim te, ja ću raskazati sve sastanke i s tobom ću se naći. Ozbiljno ti kažem, 15 minuta ako moliš u jezicima, ma nećeš imati negativnu misl u sebi. Nema depresije, nema ničega. Haleluja. Zato je to moćno oružje ili alat koji nam je Bog dao. Bog nam je dao te nevjerovatne alate. Riječ Božja je djelotvorna, jer taj isti duh onoga koji je uskrsnuo Isusa iz mrtvih živi u tebi.
živi u tebi, taj isti duh. Jer kršćanstvo, smo rekli, nije religija, nego je životvorni Božji duh koji živi u tebi. Priroda Božja je došla u tebe. To se zove pravednost. Nisi ti pravedan ili pravedna jer si super dobra, jer si ispunila sve uvjete da te Bog kvalificira. Ti si pravedna jer si prihvatila njegovo djelo na križu i učinila si Isusa gospodinom ili učinio i on je došao u tebe, njegova pravednost je došla u tebe, njegova priroda je došla u tebe. To te opravdalo. Haleluja. To te opravdalo, ne tvoje djelo. I to ti daje snagu da činiš plodove pravednosti i da činiš dobra djela i da on u tebi proizvodi htjenje i djelovanje i da se stvari dobre događaju i da se s vremenom iz tog odnosa razvijaju plodovi. Plodovi. A u njemu su i darovi. Ali iz odnosa se razvijaju plodovi koji su jako važni. Znači, Božja priroda je u tebi. Koliko teška bolest može biti? Onda je pitanje drugo, kažu ljudi, čija vjera mora biti? Čija vjera mora biti? Evo, ja ću ispričati još jedan primjer, ovo je još jedno svjedočanstvo koje, evo, stvarno isto, ja bih se pitao, čija je sad tu vjera bila i kako je do toga uopće došlo? Znači, bili smo u Njemačkoj, ja i moja žena, bili smo u Bremenu, pa smo služili u nekoj crkvi gore kod Danske, jedna cura nas je vozila i mi smo po putu nešto prorokovali, nešto za dečka, prošlost, neku ovu, ona bila sva ono začuđena, kako to mi znamo. Pa smo bili složili u toj crkvi i tamo smo isto prorokovali svima. I onda smo mi trebali biti smješteni negdje, ali ta osoba koja ne trebala smještaj srediti, nešto je propalo. I mi smo baš bili sa manjkom financija, neka plaća nije došla, nešto je sve bilo poremećeno. Onda rekamo, ja ću to riješiti. Bilo nam je dosta neugodno, ono, kako to sad, ono, to je ono baš neugodna situacija. Ne? I ona nam je sredila u Bremenu kod neke njene prijateljice, jedne Kenike, ta jedna sestra, jedna Kenika. I ona ju zna tako rijetko, mi smo rekli, čovječe, ajde, ono, šta ćemo sad, ne? I došli smo tamo i ona, ova cura koja nas je vozila, je došla i nas je najavila odmah. Ovi su proroci. A ona je rekla, to je Kenika jedna vrlo vatrna koja sluša cijeli dan slavljenje, riječ Božju, ovo ono. I rekla, ne, ja isto znam, ja ću sama procijeniti, ne trebaš ti meni ništa govoriti, ne? Bilo je neko kao očekivanje da se dođe, a onda ona kao to modelirala. Hoću vam objasniti situaciju kako se to sve dogodilo, ono čudnovato. I onda mi smo molili za nju i Ana je vidjela neku scenu iz djetinjstva njegovog i ona je počela plakati. I onda je odjednom došlo pitanje, baš je ona pitala, a šta je sa mamom od tog muža? A muž je bijelac, ono, Njemac, protestant, ali onako religijski, onako nije to ništa, ono, to su ti protestanti neki religijski. I kaže, kako se dalje sa mamom? A on kaže, mama je u komi, vrlo je loš odnos sa njom, mama je u komi, već 20 dana doktori čekaju samo da isključimo, jer niko više to ne može, nema tu spasa, nema ničega, kojiš. A ona kaže, Bog kaže da ćemo sad moliti za nju i ti, tvoj muž, ćete moliti za nju na večer. A on nije baš tako vatren kao ona, ona je stvarno ono vatrena Kenika. Ja ne znam da znate, ali kažu ljudi, kažu Kenici da Bog je posvuda, ali da živi u Keniji. Tako da tamo je uvijek, tamo ljudi dođu, tamo su svi, većina kršćani i tamo napravite, ne znam, evangelizaciju za 100.000 ljudi i svi će opet izaći na spasenje, 20 puta, ono, tako, tamo je tako, takva situacija, ne ono. I mi smo molili za tu gospođu koje su samo čekali da isključi aparate, jer je već bilo to toliko mučno da je bilo samo mrcvarenje svih zajedno, ne, čak i nje, ono. I drugi dan smo bili u Bremenu i ona nas zove drugi dan. Znate što se desilo, ona je probudila se, otvorila oči, ovo i ono. I za dva dana smo još bili tamo u Bremenu, još smo bili u nekim službama. Ona nas zove, ona već se digla i hoda i ovo i ono. Ne? Aleluja, slava Bogu. I to smo već vidjeli više puta za ljude u komama, ali pitanje je, zašto to vam pričam, čija je sad tu vjera bila? Mi smo došli tamo neočekivano, ono. To je samo Bog mogu posložiti za tu ženu. Znači, neugodna situacija, ono, gdje sad mi idemo kod te neke, ne poznamo ju, ono, ne ono, kako da sad imamo dodatne troškove, ovo i ono, ali Bog ima plan. Niti ona imala vjeru, nisu bili baš u nekim odnosima, ali proročka riječ je podigla vjeru. Situacija se dogodila na čudan način. Nepoznati ljudi, šta su sad odjednom u mojoj kući? I vjera je narasla, ja vjerujem, ali Bog ima plan za tu ženu. Jer oni su se nakon toga izmirili, pričali su nam. Oni nisu bili u dobrim odnosima. Znači, Bog je vjerojatno imao neki plan za tu ženu. I vjerojatno su bile molitve, vjerojatno su bile situacije. I molitve su vrlo važne. Zato je kad molimo,
za stvari. Stvari se dogode, omekšaju pritisci zloga nad nekim ljudima. Možda oni nisu vjernici, možda imate nespašene ljude u obitelji. Možda mi kad molimo, omekšaju se situacije i onda dođe, Bog posloži situaciju da vjera naraste i da se rješenje primi. Da jednostavno isceljenje dođe. Haleluja. Slava Gospodinu. Hurama šakaramanka mante sem. Slava ti se na svem. Hu šakarama sindribe, sindribe, sindribe. Mi se trebamo naučiti pripojiti Duhu Svetome. Trebamo se naučiti vjerovati u ono što On može napraviti. Znači, trebamo razumjeti da mi jesmo ograničeni, ali imamo osnaženje ili osposobljenje. Milost je osposobljenje. Enablement, kažu Englezi. Znači, osposobljenje za ono što ti ne možeš. I ti kad s njime hodaš, u vjeri se stvari aktiviraju. I s vremenom ćeš naučiti da možeš i za tvoje životne situacije i za situacije od drugih se kretiti po vjeri. I nemoj biti obeshrabren ili obeshrabrena ako to nekad ne bude odmah. Jer za neke stvari, evo mi znamo, mi molimo stvari od prije 3 godine se događaju sada što smo molili, na primjer, neke. Ne? Neke se još ne događaju, ali će se desiti za 5 godina. Ako Bog da, aleluja. Znači, jednostavno, ti kad moliš, zahvaljuješ kod da si već primio. Ljudi sad misle, pa kako sad? Ne. Ok, nekad isceljenje bude odmah. Nekad bude u nekoj fazi. Čak i u Bibliji bilo tako. Bila je riječ, ono, terapeo kao terapijski, više puta se molilo, a nekad je bilo instantno. Nekad je možda osoba treba nešto naučiti. Nekad treba se učvrstiti u riječi da to bude stabilno, da đavo ne ukrade. Jer pritisci su mnogi ako ih ne razumijemo. Ali kad ih razumijemo, onda hodamo na jedan drugačiji način. Mnogi ljudi misle da Duh Sveti mora napraviti nešto prije da bi se to dogodilo. Ja znam, naravno, atmosfera za čuda je super ako molimo, ako stvari prilagodimo, ali ti možeš i u situaciji u kojoj jesi. Jer imaš sjenu kao Petar i prisutnost Božja je u tebi i sa tobom stalno. Ako situacija iziskuje da ne možeš moliti sat vremena prije za nešto, dogodit će se isto ako treba. Ako imaš vjeru, pokreni se. Joj, ne osjećam se, suho mi je sve ovo i ono. Pa nema uopće veze, čovječe, ono, pokreni se, ono. Možeš po vjeri, možeš po znanju, možeš po raznim stvarima. Možeš po raznim stvarima. Kad ti razumiješ ko si u Isusu Kristu, koji autoritet imaš, evo, primjerice, taj jedan pastor, on kaže osobi u kolicima, digni se i hodaj. I okrene se i uopće ne gleda. Oni ga pitaju, pa kako ono, kako to moliš i okreneš se i makneš se. I on kaže, ja znam, ja zapovijedam duhu te osobe. Jer duh te osobe mora poslušati Božju riječ, a Božja riječ izgovorena u autoritetu Isusa Krista mora napraviti promjenu. Povisi svoju vjeru. Povisi svoju vjeru. Povisi svoju vjeru. Jer ja razumijem da moraš razmišljati različito od svih koji su kod tebe. Različito od svih koji su kod tebe. Zato je dobro da smo okruženi i braća i sestre koji da rastemo u tome zajedno, da vjera zajednička bude za neke određene stvari. Haleluja. I onda se svako hrabri s vremenom da može i sam to prakticirati negdje drugdje. Haleluja. Evo, ako neko ima neku fizičku bolest ili neku psihičku ili bilo šta, ono, neka stavi samo ruku na sebe, ono. Ne znam, možemo se dignuti, ono, ako želite, ono, da molimo sad za to. No, možeš. Ako imaš neku fizičku bolest na tijelu ili nešto što te smeta ili boli, samo stavi ruku na to područje. Ako imaš neku mentalnu ili emocionalnu, isto stavi na srce, ili mentalno da te misli napadaju ili nešto stavi na glavu, kako god hoćeš, ono, možeš zatvoriti oči i možeš jednostavno se opustiti. Ako imaš neku opresiju od neprijatelja, da na primjer strahovi ili sumnje ili nejasnoće, duh konfuzije, šta god, mi ćemo sad moliti za sve to, nek se to odmakne jednostavno. Kure mi šikaraman karaman terebisim. Hvala ti, Duše Sveti, za tvoju silu, hvala ti za tvoju snagu, Duše Sveti. Duše Sveti, izli se sad na tvoj narod. Hure me šikaraba kuma sikalaba sikaraba se. Duše Sveti, pohodi nas sada, dotakni svakog ovdje. Jer sila za isceljenje je ovdje dostupna. Sila za isceljenje je ovdje prisutna. Kura ma šikaraba kuma sikaman. Ja kažem, svakoj anomaliji koja je na tvom tijelu, svakoj bolesti, svakoj slabosti, oslobađam silu isceljenja u to područje. I kažem, ono mora utići sad u Isusovo moćno ime.
svaka bolest, svaka bol, svaka slabost, van iz hrama Božjega u Isusovo moćno ime. Van iz hrama Božjega u Isusovo moćno ime. Oslobađam silu iseljenja u tvoje misli, u tvoj mozak, u tvoje emocije, u tvoje grlo, u tvoju glavu, u prsni koš, u tvoje ramena, u tvoje ruke, u trbuh, u svaki organ tvoga tijela, u gušteraču, u jetru, u bubrege, u crijeva, u maternicu, u šta god, u noge tvoje, ko rama, šekaraba, sikalama, sokoromoson. Neka sila isciljenja je djelotvorna sada u tebi, u Isusovo moćno ime. Izvana dolazi, iz utrobe tvoje izlazi van, jer je Duh Sveti u tebi, ko rama, šekalaba, sokaramasan. Ja kažem svakom duhu, duh opresije, duh bolesti, duh straha, duh odbačenosti, izađite van u Isusovo ime. Izađite van u Isusovo ime. Iz misli, iz emocija, iz tijela, iz bilo kojeg dijela, bića, djece Božje, u Isusovo moćno ime. Ko rama šokaraba sokalamanto. Ko rama šekaraba sokaraba seja. Duh konfuzije, izađu u Isusovo ime. Ko šakaraba sokaramante lekabasan. O Ramasan, Duše Sveti, ispuni nas sve sada. Ispuni nas tvojom silom, tvojom slavom, tvojom ljubavi, tvojom vatrom. Zagori naša srca, Duše Sveti. Ko remaša karabasan. Svaka bolest mora otići u svoje ime. Svaka bolest mora otići u svoje ime. Neka vatra Bože dođe sad na tebe. Na ono što te boli, na ono što ti je problem, neka vatra Bože sad dođe na tebe. Neka dođe vatra Bože na tebe. Na tvoju glavu, na tvoje rame. Ko rama šekarabasan. Na tvoje srce. Ko rama šokarabasokarabasikarabasan. Na tvoje misli. O šarakabason drobosom. Oslobođenje. Oslobođenje sa tvoga srca. Gdje Duh Sveti je sloboda. Neke stare patnje moraju sad otići svoje ime. Pusti ih ča, neka odu. Neka ih vjetar odnese. Vjetar Duha Svetoga. Ko rama šekarabasan. Korama sokaramanto, korobo sokaraba sikalabasan. Ako si zeznula stvari u životu, ako si zeznu neke stvari u životu, nek se krivnja makne u Isusovo moćno ime. Šokaraba sokalaba sederebi se. Jer on one koje otkupi njih i opravda, krvlju presvetom, nemoj da te laže, nemoj da ti krade. Nitko ono što je Bog za tebe napravio. Korama šakalaba sokorobo sodorobo sodorobo son. Ti ne trebaš nikoga osim Isusa. Nikoga osim Isusa i njegovog Duha Svetoga da te ispuni i oslobodi od svake, za svaku tvoju potrebu. Od svake tvoje brige. Od svake bolesti u Isusovo moćno ime. I svako ko sluša ovu riječ, mi molimo za sve vas sad u Isusovo ime. Budite oslobođeni u Isusovo ime. Neka svaka bolest se makne iz vašeg tijela, od vrha glave do nožnih tabana. Neka oslobađamo silu isceljenja sada u vas. Ako sjedite kod kuće, ako gledate, ako ste gdje god da jeste, u Isusovo moćno ime, neka svaka bolest izađe van iz vas u Isusovo ime. Van neka izađe u Isusovo ime. Mi kažemo, karcinomi, umrite u Isusovo ime. Kažemo, karcinomi, umrite i izađite van. Anomalije na koži, anomalije na tijelu, umrite, izađite van iz tijela u Isusovo moćno ime. U sili Duha Svetoga koja je oslobođena za vas. Zlim duhovima govorimo, van iz tijela. Mi zapovijedamo krv Kristovu u vaše umove. Krv Kristovu u vaš krvotok, u vaše živce, u vaše kosti. Kosti neko žive, kosti nek se osnaže sad u Isusovo ime. Kosti nek se osnaže. Da odavdje trčiš doma. Hvala ti, Gospodine. Ko rama šokaraba sokamante rebese. Mi primamo od tebe, Duše Sveti. Primamo od tebe, Duše Sveti. Ko šakaraba sikaramande legaraba sokaramande rebese. Primamo od tebe, Duše Sveti. Ko šakaraba sikaramande rebese. Ako si osjećao vatru i osjećala vatru na tim dijelovima gdje ti je bilo, možeš doći van ili ako želiš da još molimo za tebe, kureme šikaramanterebe, za neku potrebu koju imaš, da još polažemo ruke, možeš doći vani. Možemo prestati sa snimanjem ako nema. Kureme šikaramanterebe.